Pozdrav svima, slušate 23. epizodu podcasta Geopolitički objektiv. Ja sam Davor Dijanović, novinar, publicist i vaš komentator. Eto, nakon malo sada veće pauze od prilike 3 tjedna, ponovno smo tu. Među vremenu imao sam neke projekte gdje su me rokovi, kako se to kaže, gazili, a i bili smo u vremenu predizborne kampanje, pa sam smatrao da bi zapravo bilo koja tema, pogotovo geopolitičke prirode, jednostavno bila pojedena od strane političke kampanje i da nikoga to jednostavno ne bi zanimalo. Dakle, svi su bili u kampanji i u ovoj dnevnoj politici. Izbori su prošli. U epizodi ćemo se malo pozabaviti rezultatima izbora. U sljedećih tjedan do dva želja mi je još dovesti jednoga ili dvoje sugovornika ovdje u podcast. Nakon toga imat ćemo manju pauzu. Vrlo kratko, tjedan do dva. A tijekom 8. mjeseca namjeravam se baviti temom međunarodnih odnosa i pandemijskog, odnosno postpandemijskog svijeta. Tom sam se temom već bavio u ovom podcastu, no ovdje ću se baviti na jedan onako temeljiti način. I tu se konkretno radi o jednom projektu za novinare za Agenciju za elektroničke medije koji sam ja predložio i tu primarno taj projekt ću provoditi u pisanoj formi, ali ću ga učiniti dostupnim i ovim putem podcasta, dakle u audio obliku, kako bi ga što širi krug ljudi jednostavno mogao konzumirati. Što se tiče izbora, krenimo redom. Za početak treba primijetiti da su se anketari ponovno pokazali vrlo, vrlo, vrlo neuspješnima. Zapravo niti jedna agencija nije pogodila rezultate izbora, a posebno taj rezultat, možemo reći trijumf koji je ostvario HDZ. Dosta je simptomatična jedna izjava SDP-ovog europarlamentarca Predraga Matića Freda, izrečena za jedan medij nakon izbora, gdje je on rekao da je očito da oni koji bolje plate da dobiju i bolje rezultate u anketama, čime je još jednom potvrdio da te ankete, tu ne mislim na one koje se objavljuju ankete, izlazne ankete na dan izbora, one su dosta točne, nego na ove prije izbora, da one zapravo ne služe za ispitivanje, nego za modeliranje javnog mnijenja. Dakle, kao što znamo svi, dosta neočekivano, mislim da to nisu očekivali niti najveći stranački vojnici i optimisti u HDZ-u, dakle HDZ je triumfirao na ovim izborima i možemo reći da je ovo velika pobjeda Andreja Plenkovića. Kampanja je u bitnome, posebno pred kraj, u sučeljavanjima, bila dosta personalizirana, dakle ovo je prvenstveno pobjeda Andreja Plenkovića. Dakle, politika koju on vodio je već u stranci dobila legitimitet tamo još prije početka ove epidemije u Hrvatskoj, dakle pobjedom na unutarstranačkim izborima, a sada njegova politika dobila legitimitet, neovisno što netko misli o toj politici i na državnoj razini. Dakle, taj njegov projekt pomicanja HDZ-a prema centru se sada pokazao uspješnim. On nije bio još tada uspješan na europarlamentarnim izborima, no sada se je pokazao uspješnim. Dakle, HDZ je duboko zahvatio u centar, a ja bih rekao da čak jednim dijelom i u lijevi centar, i da i tu možemo među ostalim tražiti loše rezultate restart koalicije. Naravno, treba reći da je ovakvom rezultatu svakako pridonijela i niska izlaznost, a i tu još jedan psihološki faktor. Ljudi u doba ovakvih kriza obično traže provjerene recepte. Ljudi očito percipiraju da je HDZ dobro odradio ovu korona krizu i da je on najsposobniji voditi državu u sljedećem razdoblju kada je li nam dolazi ekonomska kriza. Ja ne želim ulaziti je li to stvarno tako, ali to je očito percepcija ljudi. Dakle, ljudi u doba krize vole ono što je poznato, ne vole nepoznanice i ne vole političke eksperimente i općenito ne vole promjene. Naravno, HDZ-u je odgovarala niska izlaznost, zato što u takvim slučajevima niske izlaznosti, jednostavno one stranke koje imaju jaku stranačku infrastrukturu, a HDZ je tu naravno najjači, najbolje prolaze. Što se tiče ove restart koalicije, eto, možemo se našaliti da se ona zapravo pretvorila vrlo brzo u reškart koaliciju, dakle, doživjela je jedan potpuni debakl. Zašto je tome tako? Kažem, jednim dijelom je i HDZ zahvatio vjerojatno u njihovo biračko tijelo, to je takozvani centar, pa čak i u lijevi centar, pa to je jedna vrsta ljudi koja može glasovati za bilo koju stranku, već ovisno kako im se svidi. Naravno, tu treba uzeti u obzir i SDP-ovo vodstvo. Davor Bernardić, dakle, moj imenjak se očito nije pokazao kao dobar lider i u tim
sučeljavanjima i nadmetanjima sa Plenkovićem jednostavno mu nije mogao parirati ni na koji način. Mislim da je SDP odradio jednu lošu kampanju, tako PR-ovski katastrofalnu, od onih papira koje je Bernardić imao na sučeljavanjima, pa da ne znam, mislim da je Bernardić rekao pred izbore da ako oni dođu na vlast da će uvesti izvanredno stanje, dakle to je jednostavno tako PR još loš, je stvarno teško naći. Također, te razloge možemo potražiti lošeg neuspjeha i u toj jednoj široj kobasičastoj koaliciji koju je predvodio SDP, dakle tu su imali stvarno svakakve likove, recimo tu je bio i ovaj Beljak iz HSS-a koji se jeli proslavio sa izjavama da je trebalo pobiti više ljudi, da je UDBA trebala pobiti više ljudi u doba Jugoslavije, a i Bernardić se ono svojom izjavom da između Tuđmana i Tita bira Tita, dakle to je poruka da između Jugoslavije i Hrvatske zapravo bira Jugoslaviju. Mislim da SDP-u treba jedno temeljito rebrandiranje i redefiniranje njihove politike i strategije sa takvom pro-jugofilnom politikom koja na neki način te neke nazovi vrijednosti iz Jugoslavije stavlja ispred ovih hrvatskih vrijednosti. Oni ne mogu biti moderna hrvatska lijeva stranka. Dakle, to je jednostavno potreban jedan zaokret, a nažalost taj zaokret ne vidim u ovim kandidatima koji se nude. Također, treba spomenuti da je njihov loš rezultat dijelom i posljedica jačanja ove ekstremne ljevice okupljene oko platforme Možemo. Neka to je šarolika koalicija, imamo tu od Tomaševića pa do Katarine Peović. Dakle, koliko da se meni takva opcija ne sviđa, mislim da je s druge strane dobro da građani vide i birači sada u Saboru kakve vrijednosti zastupa ta takozvana nova ljevica. Formalno to je nekakav demokratski socijalizam, no zapravo to prema sadržaju nikada nije evoluiralo dalje od bolševizma, od bolševičkih narativa i od bolševičkih rješenja. To najbolje vidimo po izjavi od Katarine Peović da bi trebalo oduzimati štednju bogatim građanima. Dakle, to je čisti komunizam, to je bolševizam. Dakle, ono najgore, jer mislim, ako netko cijeli život štedi i neko dođe pa mu uzme štednju, dakle, to vam je ono, to vam je tamo 1945. godina kad se obijala vile po Zagrebu. U svakom slučaju, dobro je da ljudi vide kakve ideje takva opcija zastupa i ja u ovoj krizi ne bih isključio daljnje jačanje te lijeve opcije ekstremne, zato što su krize uvijek plodno tlo za rast ekstremizma i za rast antikapitalizma. Svaka kriza kad dođe, to su odmah naslovi, propada kapitalizam, kapitalizam će još sutra propasti, umjesto da se bave sa jednom politikom kako humanizirati kapitalizam, dakle ti ljudi se bave jednostavno s promoviranjem nekih nakaradnih koncepata zločinačkih iz prošlosti, kao što je upravo bolševizam. Dalje, što reći liberalima, dakle, čelnik HSLS-a, gradonačelnik grada gdje ja živim, Hrvoje Hrebak, koji mislim da dovodi dosta dobru politiku u Bjelovaru, iako kažem, to nije moja politička opcija, on je ušao u Sabor u suradnji sa HDZ-om, a dakle, druga izborna jedinica, a i druga ona opcija Fokus i Pametno su dobili oko 2 do 3 zastupnika, tako da čak se je moguće formiranje nekog liberalnog kluba zastupnika u Saboru, no liberalna opcija je dalje slaba, pogotovo nisam siguran koliko u Hrvatskoj ima onih klasičnih liberala. Nadalje, što još reći, dakle, Hrvatska je nakon ovih izbora definitivno otišla u desno, naravno HDZ je skrenuo u centar, no tamo i dalje postoje neke istaknute desne figure, a dobar rezultat je polučila i ova platforma Domovinski pokret, a također i Most. Dakle, Domovinski pokret de facto postoje 3 mjeseca, a dobio je 16 mandata, dakle to je jedna široka zapravo platforma, ima tu i Hrvatske suvereniste, i konzervativna stranka, i Hrast, i neke neovisne slobodne pojedince, no to je svakako jedan dobar rezultat. Ja osobno sam očekio da će dobiti 2 do 3 mandata više, no eto, dobili su broj mandata koji je respektabilan i mislim da će taj broj još rasti na sljedećim izborima, jer već za godinu dana će biti politička konjuktura u Hrvatskoj mogla biti sasvim drugačija. Čeka nas burna jesen i naravno da će vladajućima biti dosta teško u nošenju sa tom krizom. Također i Most je polučio po meni jedan dobar rezultat. Oni su de facto bili već ono u poziciji političkih mrtvaca, no očito mislim da on je glavni u stranci za ta kadrovska rješenja, dakle Nikola Grmoja je očito vrlo dobar politički strateg i sa nekoliko kapitalaca koje je uveo, to su prvenstveno bračni par Raspudić, tu je i Zvonimir Troskot i tako dalje, on je jednostavno vratio Most iz mrtvih i to je jedan vrlo, vrlo dobar rezultat, dakle 8 mandata, vidimo da se oni sve više definiraju kao jedna
konzervativna i demokršćanska stranka i svakako uz sve promašaje koji su bili u prošlosti, mislim da se oni mogu izgraditi u jednu dosta kvalitetnu stranku, a svakako je riječ o jednom od najpoštenijih stranaka. Žao mi je što Domovinski pokret i MOST nisu išli zajedno na izbore, jer matematika je egzaktna znanost, malo sam gledao, dakle, oni su zajedno mogli imati oko 30 mandata. Inače, još jedna zanimljivost, HDZ, iako je na ovim izborima triumfirao, on je dobio, mislim da oko 60.000 glasova manje nego na prošlim izborima, što je još jedan dokaz da on zahvatio centar i u desno, jer ovi krajevi gdje HDZ vlada su se dosta raselili, kažem, a opet je HDZ dobio dobar rezultat. Što još reći, dakle, nova vlada praktički već imamo 76 mandata, dakle, HDZ zajedno sa manjincima i sa HNS-om i sa reformistima i možda još kojim žetončićem, kako se to popularno kaže, će moći sastaviti vladu. To će na neki način biti dosta slično bivšoj vladi, naravno sa manje kadrova HNS-a. Ja osobno nisam baš sklon takvom rješenju. Ja mislim da bi vlada mogla biti da bi mogli dobiti jednu stabilnu političku strukturu koaliranjem HDZ-a i Domovinskog pokreta, gdje imamo dosta i kvalitetnih ljudi i poduzetnika koji znaju kako se vode i financije i ekonomija. No, Plenković očito želi ići sa Domovinskim pokretom, bilo je tu naravno u kampanji teških riječi, a i naravno da bi ta opcija tražila tu neke ustupke koje će Plenković lakše riješiti sa ovim manjincima i sa tim još pojedincima, koji će vjerojatno, budući da je naravno imaju slabiju političku poziciju, će i manje tražiti. Za Hrvatsku naravno u doba krize možda bi bila bolja ova prva koalicija koju sam rekao, jer bi, kažem, davala bolju političku strukturu, no tko zna što na budućnost donosi. Jer Plenković sada de facto ima širok manevarski prostor, može birati s kim će i na neki način će se moći i te manjince i HNS i reformiste ucjenjivati da ako jeli budu previše tražili, da on ima i drugu opciju da ide recimo sa Domovinskim pokretom. Dakle, to je vrlo širok manevarski prostor i, kažem, ovo je velika pobjeda Andreja Plenkovića, neovisno što se ja baš sa svim dijelima njegove politike uopće ne slažem. On se pokazao kao vrlo inteligentan i vješt političar, a kažem, tu je i niska izvanost odradila svoje. Kako bilo, narod je rekao svoje, narod je odlučio, narod je rekao da želi kontinuitet ove vlasti. Nisam siguran kako bi bila situacija da nije došlo do ove krize, no živimo u demokraciji i u demokraciji je tako kako je. Dakle, narod izabire i sljedeće 4 godine mora trpjeti ono što je izabrao. U svakom slučaju, mislim da je opcija ipak bolja da nego da je došla restart koalicija, mislim da oni na ekonomsko-socijalnom planu nisu nudili baš ništa, tako dakle, da je bila jedna ekipa ljudi koji stvarno mislim da bi ostali u krizi još 15 godina da su oni sada preuzeli vlast. Nisam veliki ljubitelj ni ove sadašnje opcije, no mislim da su oni u tom planu uspješniji. I ono što još želim poručiti je svakako da sadašnjoj vlasti neće biti lako, dakle veliki su minusi u proračunu, mislim da turistička sezona nije ni na trećini od prošle godine, punjenje proračuna je slabo, dakle već na jesen će doći veliki problemi na ekonomskom planu i koja god bila vlast, jednostavno joj neće biti lako. Mi ćemo naravno sve pratiti, vidjet ćemo kako će se odvijati situacija, nastavit ćemo sa podcastom, nastavit ćemo se baviti sa unutarnjom politikom, naravno ponešto više sa vanjskom politikom, koja smatram da je u Hrvatskoj dosta zanemarena. Eto, zaključak, dobili smo praktički novu vlast i sad sljedeće 4 godine će nas ta vlast voditi, koliko uspješno vidjet ćemo. Ja se pozivam da pratite podcast i na Facebooku i na YouTubeu i na Twitteru, da me pratite, da davajte prijedloge i budemo se čuli kroz recimo prilike tjedan dana. Srećan pozdrav!